u posebnom programu, vrlo je dobar novak, saznali smo od njegovog poslodavca, gospodina Dragana Bučanina, uspješno je završio ispit za zanimanje zavarivač. Molim gospodina Bučanina da u ime Ivana Čepine primi ovaj čestitke. Sljedeći kandidat, gospođa Nataša Šišić, obavila je u tvornici Nobili, Nova Bila, po posebnom programu praktično obrazazivu zanimanje šivačica. Molim gospodina Nobila je Cezorana, predsjednika obrazivu. Sljedeći kandidat također u istoj tvrtki, je Željka Dujo, šivačica, nije mogla učiniti. Doći. I još jedna Edina Akeljić, također šivačica. Ovdje želim posebno istaknuti našu uspješnu saradnju Fondacije Visokopu, Udruženja Progres, općine Travnik i udruženja privrednika Travnik i udruge Uput. Mi smo ove kandidatkinje koje ste upravo sada pročitane, smo uključili projekat zajedničkim sredstvima implementacije općine Travnik i njemačkih donatora. To je vrlo lijep primjer suradnje i zajedničkog financiranja projekta. Nedaleko od Nobila, tvornica Madraca, je tvornica Adelina F., čiji je direktor i vlasnik, gospodin Mlazen Gerin, ovdje prisutan, on će primiti certifikate u ime nagrađeni. Semka Štenda, proizvođač, kako će se ovo prevesti, jutke, kanajfa i kolača, čestitam ko oprave. Jutke, kanajfa i kolača. Thank you.